Ćao, vozica, Čičko ulje Kostice, ko smo najavili na storiju tamo. Idemo laganica s 9. razlogom, zbog kojeg sam došao ovdje i, kako moj prijatelj rekao, i zašto sam otišao iz Bosne i Sarajeva. Naime, 9. mada i nisam po redu kako to treba, 9. stvar jeste Dženan Memić. Nažalost, to što se desilo je jedna užasna tragedija, pa čak neki kažu ubistvo. Prije 3 godine sam dobio jednog divnog dječaka i onda sam tek počeo da se, kako treba, kako mi kažemo, suosjećam, da se suosjećam sa gospodinom Memićem od rahmetu Dženana ocem. Zamislite samo kako je njemu i šta su mu sve priredili i kako država nije stala iza njega. Sad vi zamislite to, ne do Bog da se vama desi. Ja ne mogu ni zamisliti, a u jednu ruku ne želim. To je nešto što ne znam. Ja mogu samo da zamislim kako je čovjek koji je izgubio dijete na takav način i neko ko štiti te iste. Zašto je to razlog? Sam otišao zato što ne želim da ja to budem sutra. To jeste moje dijete, ne do Bog dragi. Gospodinu Murizu ovim putem želim dati punu podršku da nastavi ono što je naumio i znam da neće prestati. Sretno Murize i nadam se da ćeš doći do ubica svoga sina. Raja, stvar nije bezazlena, stvar je katastrofa. To je jedan od razloga zbog kojih sam otišao, da ne bi bio suočen sa takvim nečim. Jer definitivno ja se divim tom gospodinu Memiću. Šta je sve prošao i šta sve prolazi, ide čovjek protiv države sam. Evo ja sam s posla, završio svoj 3. radni dan. Ljudi su normalni, sve je super. Ljudi te dočekaju na posao, nasmiju se, kažu imaj produktivan dan. Ovdje živi oko 70-ak različitih nacija i znate šta, ovdje nema belaja. Ovdje niko ne nameće svoje mišljenje ili čak šta više da nameće do krajnje granice gdje ti ono, hajde ja imam svoje mišljenje, ti svoje, kod nas to u Bosni ide, ne, ja imam svoje mišljenje, ti ćeš da ga prihvatiš, inače ćemo se posvađati. Znaš, ovdje 70 raznih nacija, također dosta vjeroispovijesti i nema nikakvih problema. Zašto? Zato što je zakon vrlo jasan. Bez puno šuplje priče, rupa u zakonu, ne smiješ dirati drugoga, ne smiješ ga vrijeđati, ne smiješ mu osporavati ono što je on. Iako smo u islam, to jest iako sam u islamskoj državi, nije mi dozvoljeno da vrijeđam bilo koga na nacionalnoj ili vjerskoj ili bilo kako drugoj stvari. Jednostavno te stvari ovdje nisu dozvoljene i govorim i ponovit ću, ne tolerišu se. Doha je doista jedan lijep grad. Doha ima sve što treba. Od luksuza pa sve i do onih skromnih stvari. Cijene nisu toliko pretjerane i definitivno bi svakom preporučio da se uputi prema vamo, jer ovo je jedno novo iskustvo, ovo je nešto sasvim drugo naspram našeg svijeta u Bosni. A ono, jednostavno rahatnije se živi, nema Dodika, nema Izetbegovića, nema Sarajlića, nema ovi, nema oni, onog, kako se onaj zove, Ujedinjena Srpska, onaj što, znaš, nema toga ljudi, ovdje jednostavno me ne interesuju takve informacije, ne želim da budem dio toga, ne želim da vrijeđam svoje prijatelje, pravoslavce. Sa nacionalistima se ne družim, niti sam se kad družio. Jednostavno, ovdje se ljepše osjećam. Ovdje i nakon 3 dana se osjećam da pripadam. Prilika je mnogo, vremena je malo. Ili se ljudi dohavizajte ili bježite odatle. Treće opcije nema. A ono što vam također mogu reći sa sigurnošću,
Dole se nikad neće promijeniti dok se narod ne digne, a narod se neće dignuti. Narodu je bitna kafica, čičkovo ulje i kosice. Još jednom, ljubi vas brat. Sutra, ako Bog da, broj 8, to jest 8. razlog zašto sam došao ovdje ili zašto sam napustio Bosnu i Hercegovinu. Ljubi vas brat, još jednom hvala na podršci, hvala na komentarima, hvala svima. Neki od prijatelja očekujem ovdje, već su se dohavizali, skontali da je vrijeme se noge hvatat. Još jednom se svima zahvaliti na podršci i također poželit vam svu sreću, jer nažalost u Bosni je ne možemo tražiti. Ljubi vas brat.